U srijedu 11. veljače 2015. godine u Krapini i Zaboku održana je informativna radionica i tribina za građane na kojoj su ministar zaštite okoliša i prirode Mihael Zmajlović i direktor Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost Sven Miller govorili o dostupnim sredstvima i natječajima za projekte energetske učinkovitosti i zaštite okoliša u 2015. godini. Navedenim događajima nazočio je župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar. Predstavljanje projekata predstavnicima Krapinsko-zagorske županije te predstavnicima gradova i općina iz te županije održano je u Krapini u Pučkom otvorenom učilištu. Nakon Krapine uslijedio je obilazak osnovne škole Antuna Kovačića u Zlataru, koje je energetski obnovljeno u sklopu 10 milijuna kuna vrijednog projekta Krapinsko-zagorske županije, zahvaljujući kojem je poboljšana energetska učinkovitost u 10 osnovnih škola na području županije. Kasnije toga dana u Multimedijalnom centru Zabok predstavljeni su projekti energetske učinkovitosti i zaštite okoliša na tribini za građane. Prilikom predstavljanja projekata energetske učinkovitosti i zaštite okoliša u Krapini, ministar zaštite okoliša i prirode Mihael Zmajlović istaknuo je da su građani prepoznali vrijednost projekata koje provode ministarstvo i fond, te da je zanimanje za energetsku obnovu obiteljskih kuća veliko. Dakle, ostvarimo dva cilja: zaštita okoliša, smanjenje emisija, potrošnje energije i s druge strane potičemo gospodarstvo, čuvamo radna mjesta, odnosno stvaramo nova radna mjesta. Također je istaknuo da Krapinsko-zagorska županija po projektima energetske učinkovitosti može biti uzor drugim sredinama u Hrvatskoj. Ministar Zmajlović dodao je da su u Krapinsko-zagorskoj županiji za nabavu komunalne opreme i vozila za odvojeno prikupljanje otpada pokrenuto 22 projekta ukupne vrijednosti 5,6 milijuna kuna, koje Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost sufinancira sa 2,5 milijuna, te da će u sklopu programa energetske obnove provedenog 2014. na području županije biti obnovljeno 77 kuća. Ta je investicija vrijedna 5,7 milijuna kuna, a udio sufinanciranja fonda iznosi 1,5 milijuna. Ministar Zmajlović obišao je i osnovnu školu Ante Kovačić u Zlataru, koji je naveo kao sjajan primjer važnosti projekata energetske učinkovitosti. Škola je obnovljena u sklopu projekta poboljšanja energetske učinkovitosti 10 osnovnih škola na području Krapinsko-zagorske županije, koja je vrijedan 10 milijuna kuna. Obnova 40 godina stare škole je dovela do uštede prirodnog plina od čak 44%, a uz to što su smanjeni troškovi, djeca i nastavnici borave u ugodnijem prostoru. Fond je ove godine između 36 programa kojima potičemo i energetsku učinkovitost i očuvanje okoliša. Jedan od njih je karakterističan, evo i za ovakav primjer. 30. siječnja je objavljen natječaj za sufinanciranje obnove nestambenih zgrada, u to spadaju škole i vrtići. To su financiranja do 40% opravdanih troškova, znači sa uštedom energije, kao što je rekao župan, i sa dodatnih bespovratnih 40% od programa Vlade Republike Hrvatske, se i ovakvi projekti čine mogućim i bez kreditnog zaduženja, iz tekućih sredstava, a na način da iz godine u godinu obnavljamo što više škola i vrtića, jer svaka obnovljena škola i vrtić je dodatna ušteda i mogućnost da se investira u jednu novu. Prema tome, na tom tragu i na temelju bogatog iskustva Krapinsko-zagorske županije nastavljamo dalje sa programom i nadam se da ćemo u županiji vrlo uskoro se pohvaliti kao jednim od, ajmo reći, najboljim primjerima ove lijepe prakse energetske učinkovitosti za cijelu Republiku Hrvatsku. Župan Željko Kolar istaknuo je na informativnoj radionici u Krapini da je Krapinsko-zagorska županija sa provođenjem poticajnih mjera za korištenje obnovljivih izvora energije počela još 2009. godine, te da su do ove godine odobrene subvencije za 286 korisnika, od čega 155 za solarne kolektore, 7 za geotermalne dizalice, 54 za kotlove na pelete, 56 za pirolitičke kotlove i 16 za fotonaponske sustave. Krapinsko-zagorska županija je jedna od perjanica programa i energetske učinkovitosti i obnovljiva izvora energije. Još od 2009. godine smo krenuli sa prvim programima. Kroz programe je prošlo kroz subvencije 294 korisnika i zajedno sa jedinicama lokalne samouprave i sa fondom je to vrijednosti poticaja 10 milijuna i 260 tisuća kuna. To je barem investicija duplo.
Ono što je bitno da smo u kontinuitetu, da imamo godinama odličnu suradnju, a da sa ovim novim programima se otvaraju još veće mogućnosti za naše građane, da bi zapravo u 1 ili 2 godine mogli za 100% povećati broj ljudi koji bi koristili subvencije, s obzirom da će ići subvencije direktno preko fonda i da će biti puno jednostavnija dokumentacija. Koristi su ogromne, od uštede energije, od estetike pa do samih investicija, jer na području barem Krapinsko-zagorske županije većinu investicija rade domaći, mali i srednji poduzetnici ili obrtnici, što nama čini posebno zadovoljstvo s jedne strane, a s druge strane i gospodarski pokazatelji koje imamo na području Krapinsko-zagorske županije. Eto, u 2014. godini u odnosu na 2013. gdje imamo 15,5% manje ljudi na Zavodu za zapošljavanje, ali ono što je najbitnije, imamo najveću stopu zaposlenosti, nove zaposlenosti u Republici Hrvatskoj u 2014. godine i jedan kotačić između ostalog je bila ova odlična suradnja između Ministarstva zaštite okoliša i Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Na tribini za građane održanoj u Zaboku ministar Zmajlović i direktor fonda Sven Miller istaknuli su da će natječaj za energetsku obnovu kuća biti otvoren početkom ožujka ove godine. Riječ je bilo i o natječajnoj proceduri koja će biti jednostavnija kako bi se realizaciju projekata energetske obnove obiteljskih kuća učinilo učinkovitijom, odnosno kako bi svi građani, neovisno o tome jesu li se njihove općine i gradovi prijavili na javni poziv fonda, mogli ostvariti bespovratna sredstva te da bi se smanjili troškovi dokumentacije. Prijave će direktno zaprimati fond te će se na natječaj moći prijaviti svi građani. Lani su bilo osigurana sredstva za energetsku obnovu 6000 obiteljskih kuća, a sklopljeno je tek nešto više od 1500 ugovora. Ta slaba realizacija uz nejednake kriterije i visoke troškove dokumentacije ujedno je jedan od 3 glavna razloga zašto ove godine fond direktno preuzima prijave građana. Na tribini za građane bilo je govora i o nastavku programa sufinanciranja energetske obnove više stambenih zgrada, a novo su i natječaje za energetsku obnovu komercijalnih zgrada, među kojima su na primjer uredske zgrade, banke, trgovine, skladišta, industrijski pogoni, hoteli, restorani i sl. Pokrenut je i program sufinanciranja projekata obnovljivih izvora energije u turističkom sektoru. Novo za građane ove godine je pokretanje novog programa sufinanciranja kupnje energetski učinkovitih kućanskih uređaja za građane, odnosno uređaja energetskog razreda A3+. Radi se o visoko energetski učinkovitim uređajima čija je cijena u nabavi nešto veća, ali se tijekom vremena korištenja ostvaruju višestruke uštede. Zbog više nabavne cijene građani se rjeđe odlučuju za njih, te je stoga ova subvencija poticaj građanima da se prilikom kupnje obrate pažnju na one koji su energetski učinkovitiji. Planira se sufinanciranje kupnje 10.000 uređaja, a javni poziv je predviđen u svibnju. Također je istaknuto da se nastavljaju projekti energetske učinkovitosti u prometu, da će se sufinancirati kupnja električnih i hibridnih vozila za građane i pravne osobe, projekti čistijeg transporta u javnom prijevozu, treninzi eko vožnje za tvrtke i obrtnike.